jedna od zahvala Hrvatskog rukometnog saveza Goranu Petkovcu na izborničkoj dužnosti. Sve to vrijeme savez je zapravo tragao za novim rješenjem i pronašao ga u gospodinu koji upravo sjedi u mojoj blizini. Da smo ovoga trenutka eventualno na 17. katu, vjerojatno biste kroz prozor vidjeli da se iznad metalčane pet puta bijeli dim, a to je znak da Hrvatska zapravo ovoga trenutka ima novog izbornika hrvatske muške seniorske reprezentacije. Ali zapravo, šalim na stranu, lijepo je vidjeti nakon toliko traganja, razgovora, da konačno imamo rješenje neposredno uoči olimpijskih kvalifikacija. Ali da ja ne dužim previše na početku, dopustite mi da kratko predstavim naše današnje goste. Hvala lijepa, krenut ćemo s predsjednikom. Mislim, potencijalnim s različitim opcijama i u konačnici smo došli u situaciju da po prvi puta u povijesti hrvatskog rukometa, hrvatske muške reprezentacije za izbornika izaberemo stranca. Pregovori su trajali i bilo je određenih tehničkih zapreka da se naša suradnja što prije realizira iz razloga što u trenutku kada smo mi došli na ideju da bi gospodin Sigurdsson bio naš izbornik, imao je aktualni ugovor sa Jadranskom federacijom i dok se taj ugovor nije raskinuo, mi nismo imali mogućnosti ozbiljnije definirati naše odnose i mi smo mogli biti sigurni da će to biti to. I uglavnom, uspjeli smo sve tehničke nedostatke otkloniti i u konačnici se dogovoriti da gospodin Dagur Sigurdsson bude, nadamo se, na duže vrijeme hrvatski izbornik muške reprezentacije. The main reason is I was looking for a challenge and I was looking for adventure.